Jeste li dobro i sretno doputovali do Voćina, od Ljeskovice do Pitomače, od Požege i Velike do Daruvara i Okučana? Je li bio dobar put? Jeste li vidjeli ljepotu prirode? Oči treba imati otvorene, ali ne ove samo, nego one oči srca, pa da vidimo kako je to Bog sve lijepo smislio i kud nas je smjestio na ovoj zemlji, i to na ovoj našoj hrvatskoj zemlji. Da odmah usput Bogu kažete hvala ti što si stvorio sve ovo, ali još više hvala ti Bože što si stvorio i mene. Reći će neko odmah, da, stvorio me, ali sad je teško, starost, bolest, kosti, što sve drugo boli. Ali molim vas, to je još uvijek život. To je život. Radovati se životu, zahvaljivati za život, to vam je lijepo, to su pravi osjećaji. Vjerujem da ste ih takve ponešto probudili putujući do Voćina. A onda vjerujem da ste usput i međusobno otvorili neke teme, započeli neke razgovore i vjerujem da bi vi htjeli i ovdje nastaviti te razgovore, pa možda i na taj način da govorite Mariji što vi to nosite u svojim srcima, u svojim životima, osobito, kako smo već spomenuli, nevolje i terete. Ali čuli ste Božju riječ, čuli ste evanđelje. Ove dvije žene koje nastupaju pred nas, Elizabeta i Marija, ili Marija i Elizabeta, najprije su slušale Božju riječ, željne bile Boga čuti, a ne da one najprije priču Bogu počnu pričati, nego željne da Bog njima ispriča svoju. I onda razumijemo, imale su one što razgovarati nakon toga što su Boga čule. Tko zna što bi razgovarale međusobno da nisu takvim redoslijedom krenule? Pa Bogu dali prvenstvo, ti govori, mi slušamo, a onda ćemo mi razgovarati o onome što si nam ti rekao. Evo vam hodočašća. Dolazimo da bismo s Marijom, majkom Isusovom, koja je sva bila pozorna za Božji govor, da bismo i mi s njom čuli što nam to Bog progovara, pa da bismo onda s njom znali dalje odrazgovarati što mi to želimo, hoćemo i možemo u svom životu, ali uz pomoć Božju. Idemo samo kratko podsjetiti. U evanđelju čujemo kako njih dvije, Marija i Elizabeta, razgovaraju o onome što je Bog naumio i počeo u njima i po njima izvoditi. Što je to Bog naumio? Po začeću dva ljudska bića, Bog započinje ostvarivati svoj vrhunski plan, vrhunski naum. Koji je to njegov vrhunski naum? Prodrijeti do naših ljudskih dubina gdje se skriva naša sudbina, osobito ona ranjenost zlom i smrću, prodrijeti do tih naših granica i u njima ono moći Duha Svetoga, kojega je bila Marija puna kad je osjenjena Duhom Svetim začela Isusa, a onda on, Isus, prepun sav moći i snage Duha Božjega, pobjedio i smrt. To je Božji naum o nama, o našem svijetu, o našoj sudbini, o našoj konačnosti. Veličanstven Božji naum u Isusu Kristu. A Ivan Krstitelj, koga je začela Elizabeta, preteča je, najavitelj, pokretač za ono što će Isus ostvariti.
Njih dvije, Marija začela Isusa snagom Duha Svetoga, a Elizabeta u starosti svojoj začela Ivana, razmišljaju, razgovaraju o Božjem djelu, o njegovom naumu. Nema vam ljepšega i istinitijega govora o nama kad mi razmišljamo i pronalazimo te odrednice Božjeg nauma u svom životu. Pa onda prvo prepoznamo, ja se rodio. Božji naum. Nisi se po svojoj pameti, po svojoj odluci rodio. Bog je pozvao te u život. Kakav Božji naum. A onda Bog me postavio u ovoj našoj hrvatskoj zemlji u sasvim konkretnu obitelj koju imate i koju ste imali. Pa ste, vjerujem, većina od vas oženili se, odnosno udali se, vjenčali se i u obitelji primili djecu ili na drugi način ostvarivali svoj obiteljski život. Ni to nije sve išlo po vašoj volji, dobroj volji ili lošoj, nego i tu je bilo prisutno puno više nego ste vi mogli ostvarivati. Bog na djelu, a bilo i negativnosti i nemoći i ljudskih zloća. I to je naša sposobnost onda vjere. Prepoznati kako Bog i kroz naše nemoći, kroz ono što nam se zlo događalo i događa, zna djelovati i ostvarivati svoj plan. Tako sebe smjestiti s Bogom u naš tijek života znači točno gledati, točno suditi, prosuđivati, a onda i točno zaključivati. Možete li vi koji imate već neke godine reći sebi i drugima s kojima ćete razgovarati: da, ja nisam željela i želio život, ali život se meni dogodio kao nešto vrlo lijepo, dragocjeno. I u tom životu dodijeljeno mi je bilo puno ostvarivati. Ja sam to prihvatio i prihvatila kao zadaću, kao poslanje, ne vlastito nego Božje. I nastojao učiniti ono što sam ja mogao i sad na kraju što još želim, što još mogu. Neki od vas kažu više ništa ne mogu i više ništa ne znam. Nije istina, nije tako. Makar ste počesto i u onim kolicima invalidskim gdje ne možete hodati ili pokatkad vam ne funkcionira više u glavi kako biste htjeli, pa ne možete učiniti ono što ste nekada mogli. Ali današnje prvo čitanje nas podsjeća što je crkva od svojih početaka bila i što su članovi crkve najbolje i najljepše mogli i onda kad je izgledalo da je sve propalo. Izvješćuju djela apostolska, kako ste čuli, da je Isus uzašao na nebo. Dakle, Isus, onaj Isus koji je činio samo dobro, optužili ga, osudili ga, razapeli ga, ubili i naravno ljudski gledano, osobito njegovi najbliži učenici, zaključili su: propala je Isusova stvar. Propalo sve o čem nam je govorio. Ali taj Isus im se objavljuje nakon svoje smrti 3 dana i tumači im kako je on pobjedio smrt, kako smrt nije zadnja naša ljudska mogućnost, zadnja naša sudbina, nego je naša zadnja sudbina ljubav, ona Božja koja je na križ išla i jača od smrti pobjedila smrt. Uvjeravao ih Isus. Je li ih uspio uvjeriti? Reći ću odmah da baš i nije. I oni dolaze u dvoranu posljednje večere nakon njegova uzašašća, kad se više ne pojavljuje među njima vidljiv. I što rade? Kaže evanđelist Luka, koji je zapisao djela apostolska: svi oni
Isusova 12, žene na čelu s Marijom Isusovom majkom, svi oni bijahu jednodušno postojani u molitvi. Jednodušno postojani u molitvi. Je li molitva nešto što stvara neka nova stanja, otvara neke nove mogućnosti? Je li molitva zaista događaj? Valja odmah reći, molitva je događaj nad događajima. Ono što mi radimo izvan molitve, to je naše ljudsko, ali u molitvi ne radimo mi nešto ljudi, nego djeluje Bog. I to djeluje snagom svoga duha, onoga duha koji je pokretač svega, životvorac. Pa kad ti pred Bogom otvoriš svoje srce i On može biti prisutan u tvom srcu, u tvom životu, baš tom svojom životvornom snagom, Duhom Svetim, to je događaj za tebe, ti se povezao s onom vječnošću u kojoj živi proslavljeni Isus, pobjednik nad smrću, i njegova majka Marija. Ti se povezuješ s tom stvarnošću, božanskom, konačnom, neljudskom, Božjom. Bog te povezuje s tom svojom stvarnošću. Pa ti reci da si ostao sam i da si prepušten samo svojim nemoćima. U tvojoj nemoći Bog tvoja snaga, Bog tvoja pobjeda, Bog tvoja nada, Bog tvoje svjetlo. Ima li većeg događaja? Ponovit ću, nema. I na ovom hodočašću želimo se obnoviti u toj svijesti kako nitko od nas i nitko od vas nije neki beskoristan član društva ili beskoristan član crkve, sve dotle dok ima u svom srcu raspoloženja i raspoloživosti za Boga, dok u tebi i u meni živi povjerenje, vjera kao otvorenost za Boga. I kad mi od Boga neprestano tražimo da bude u našem životu svojom prisutnošću i svojom snagom Duha Svetoga, onda se sigurno događa Božje u nama. Ne na naš ljudski način, tu je naša muka. Mi stalno Bogu pokušavamo dodjeljivati da u nama ostvaruje život onako i ono da ostvaruje u nama što mi mislimo da je dobro i mislimo po svojim nekim mjerilima da bi trebalo nam. A Bog nastupa uvijek drugačije, ali uvijek za najveće i najbolje naše dobro. Kad u nama, u našoj nemoći, On bude i ostane naša snaga, naš smisao i naša pobjeda. Idemo se obnoviti u toj vjeri s Marijom Isusovom majkom, jer sabrali smo se na ovo hodočašće baš s Marijom na molitvu Isusovom majkom, gdje ona moli s nama. Mi smo snažni u svojoj otvorenosti za Boga. Gdje ona moli s nama, dar Duha Svetoga ko u dvorani posljednje večere daleko je bliži, jer ona je Isusova majka. A Isusova majka je po tome što ga je Duhom Svetim začela, u krilu svome nosila 9 mjeseci. Zamislite vi te blizine Marije i Isusa, sina očeva, čovjekom postala. I ona ga je pratila na cijelom njegovom životnom putu sve do križa, do raspeća. I pod križem mu je bila majka i kaže crkva da nas je ona rodila onda kad je Isusa rodila. Jer nam je Bog u Isusu našu sudbinu smrtnu preokrenuo u život. Ona je voljela nas onda kad je voljela Isusa, jer je On, kaže opet crkva, Drugi Vatikanski sabor, Isus
sin očev koji se na neki način sjedinio sa svakim čovjekom. To znači i sa mnom i s tobom. Pa je ona sve što je za Isusa radila, zapravo je djelovala za nas i nama činila to dobro. A onda danas, nakon svoga uzašašća na nebo, ona u nama neprestano prepoznaje Isusovu braću i sestre, njezine sinove i kćeri. Pa vam se u njezinoj blizini Marijinoj ostvaruje obiteljski dinamizam crkve, i to onaj koji je počeo u dvorani posljednje večere u snazi Duha Svetoga i traje 2000 godina sve do danas, a u našoj Požeškoj biskupiji traje 25 godina po odluci pape Ivana Pavla II. Evo kojem svijetu vi pripadate. Ne onom zatvorenom svijetu samo u vašim umirovljeničkim domovima ili u kućama gdje ste smješteni, nego vi pripadate tom širokom, velikom Božjem naumu ostvarenom u Isusu Kristu i kojemu služi crkva, i vi u crkvi po svome krštenju i po drugim sakramentima ukorijenjeni, sinovi i kćeri Božje, i vas dotiče, vas zahvaća po vašem otvorenom srcu, po vašoj vjeri, osobito po svetim sakramentima, sve ono što nam Bog može i želi darovati. Želimo na ovome hodočašću zahvaliti za to naše dostojanstvo, za to vaše dostojanstvo, koje još uvijek i do kraja života ćete imati. To znači, vi kad molite, vi kad žrtvujete, vi kad prikazujete sve ono što je teško, cijeli svoj život, za dobro ove zemlje, za dobro vaših obitelji, za dobro naše crkve, vi ste u dragocjenoj službi i u dragocjenom poslanju. To smo obnovili, tu svijest smo obnovili ove godine, osobito u Korizmi, dok smo imali susrete našega sinodskog savjetovanja. Sinod, sinhodos, grčka riječ, zajednički hodati. Obnovili smo se u svijesti da kad vi zajedno s nama hodite u crkvi kao Isusova braća i sestre i s nama Marija Isusova majka, da se onda očituje i ostvaruje crkva u najdubljim svojim dimenzijama. Prisutan u nama Isus Krist kao pobjednik nad smrću, On s nama hodi našim životima, On nas za ruku drži i mi nismo u slabim rukama. Ljudske ruke su silno dragocjene, one mogu. Svih onih koji vas u vašim domovima rado svaki dan poslužuju, ali one božanske Isusove ruke, Marijine, majčinske ruke, to su te ruke pune moći Božje, Božjega duha. Kad nam one pristupe, mi smo onda u najboljim rukama i u najboljem stanju. To su događaji, naravno duhovni, u svim vašim životnim situacijama. Događaji. Nije događaj samo ono što se oko vas zbiva, nego događaj ono što se zbiva u vama, osobito po vašem zajedništvu s Bogom. Zahvaljujem zajedno s vama Bogu za to dostojanstvo, za tu utjehu i za tu sigurnost što smo u Božjim rukama. Što god nam se dogodilo, na koncu konca mi smo u Božjim rukama i bit će onako kako božansko srce koje voli osjeća za nas i s nama. Marijo, Isusova majko, ti nas u to uvjeravaš danas na ovom hodočašću. Pomozi nam da, kao što si s Elizabetom razgovarala o Božjem dijelu u vašim životima, da i mi znamo razgovarati međusobno o tom Božjem u koje smo uključeni, čiji smo dionici i što je naša sudbina. Hvala ti, Isusova majko. Neka tako bude. Amen.